nemaš nikakvog sadržaja. Recimo, kad je bilo 20 godina pobjede u Kninu, Kotromanović i ja, uz teške proteste, dakle i otpor, opstrukciju HDZ-a, Karađorđa, Kolinda također, Plenkovića, da će nam ono, onemogućiti vojnu paradu u Zagrebu, glavnom gradu Hrvatske i hrvatske političke nacije i naroda, mi smo organizirali vojnu paradu. Vojne parade ne treba organizirati prečesto. Naprosto, po meni nije zdravo. Ali povremeno, recimo nakon 20 godina pobjede, to su nam pokušavali srušiti. I nisu uspjeli. Na kraju su na lafetu bili Kotromanović i Kolinda. Odnosno u zapovjednom vozilu. Zapadne proizvodnje.